Hrvatski športski klub Zrinski stigao je na stadion Tehelne pole gdje ga očekuje uzvratni susret play-offa za UEFA Europa Conference League protiv Slovana iz Bratislave. S nama je pomoćni trener Zrinskog, gospodin Nenad Gagro. Nenade, kakvu utakmicu možemo očekivati večeras? Pa prije svega očekujemo borbenu utakmicu, znamo koliko na utakmica znači, znamo da kroz ovu utakmicu ostvarujemo grupnu fazu natjecanja i mislim da ćemo danas dati svi svoje maksimum. Koji su prvih 11 koji će istrčati od prve minute? Pa na golu će biti Čondrić, dva stopera su Magdić i Barišić, lijevi je bek je Memija, desni bek je Čorluka, dva zadnja vezna je Linković i Savić, prednji vezni nam je Janković, dva krila Jukić i Čuže i u napadu je Bilbija. Očekuje se da će Slovan iz Bratislave krenuti od prve minute agresivno, kako će se Zrinski postaviti u tim trenucima? Pa mi smo pripremali par varijanti i to nam je ova prva varijanta što očekujemo da će on izaći gore, da će tražiti rezultat. Isto sam mišljen da on to ne mogu dugo držati i da mi tu vidimo svoju priliku. Mnogobrojni navijači su već stigli, naš navijački blok se već napunio, kakvu podršku očekujete večeras? Sigurno je ovdje više od 1000 navijača iz Mostara i okolnih mjesta. Moram reći u svoje ime svi igrača i trenera da smo svi presretni, da smo već vidjeli u gradu koliko je navijača, kakva je atmosfera, kakvu pravi atmosferu. Ne sam da će tako biti na terenu, želim sve pozdraviti i evo donijeti grupnu fazu. Hvala puno i sretno večeras. Hvala vama.